Poštovane dame i gospodo, dobra vam večer i dobrodošli na svečanu skupštinu Narodne glazbe Vela Luka koja slavi ove godine 130 godina od svog kontinuiranog rada. Na početku red se prisjetiti svih onih mužikanata koji više nisu sa nama, pa vas molim da ustanete da minutom šutnje odamo počast svim mužikantima koji su nekad svirali, a koji eto više nisu sa nama. Neka im je vječna slava i hvala. Na početku večerašnje svečane skupštine par riječi o prošlosti narodne glazbe i povijesti reče nam gospodin Tonko Bačo. Te 1893. godine prokopao se Korinski kanal. Skladana je Dvoržakova deveta simfonija. U Splitu je otvorena zgrada HNK, a u Zagrebu se rodi Miroslav Krleža. I došla je prva nogometna lopta. A u Luci se već tad igrala jedna utakmica, ne ona s loptom, nego ona s motikama. Krčilo se, virilo na sve strane. I te, baš te 1893. bio je vrhunac. Naravno, kako što to Lučani znaju, rilo se bez dozvoli uz prijave, sudske prijave, tadašnjega lugara okinskoga Kuzme Petkovića Miša. A u Luci je te godine otvorena i prva pekara. No, bila je to ponajprije godina glazbe. Profunkcionira crkveni pjevački zbor, a u spisima se bilježi prvi spomen sviranja harmonike u mistu. Jedne noći u ožujku, jedan mladi mornar sa Cresa je na trabakulu Jurkovićevemu zasvirao harmoniku i zabavljao publiku te večer. No, prije iznad svega, to je bila godina kada je osnovana Velelučka glazba, jer se tako zvala u samim počecima, to je bilo ime. A što uopće znamo o tim počecima, nažalost premalo, jer se spisi nisu sačuvali ili su malobrojni, no zahvaljujući ipak i nekim kazivanjima i nekim detaljima iz ondašnjeg novinskog tiska, znamo koji je bio to prvi nastup mužikanata, a bio bez instrumenta. Oni nisu svirali, nego su pjevali Ave Mariju na Svetoga Jozipa upravo te godine 93. Sad, je li to kuriozitet ili nije? Da li su počeci ostalih mužika bili takvi, jer nisu još bili došli instrumenti? No eto, moramo to naglasiti kao jednu specifičnost početaka luške muzike. Već će nešto kasnije uslijediti prvi javni nastup, bilo je to na Veliku Gospu iste godine, a onda potom i godinu poslije i prvi samostalni koncert, i to je bio na Lučici. Zvali su tu lokaciju pod Ferale, jer je bio jedan tu veliki Feral. Prva izvedena koračnica bila je ovi Hrvati. Ovo je ta fotografija, mužikanti neće vidjeti, ali je vjerujem već dobro znaju. Ta prva fotografija sa kojom je sve krenulo, eto, hvala Jadranko Torebu koji je sačuvao. I tu na svu sreću možemo danas još prepoznati neke mužikante, eto, zahvaljujući Barbi Mirkotu kojih je i po kazivanjima i po pričama otprilike dio njih rekonstruirao, identificirao. Naravno, u sredini je Nikola Furlani, stari meštar koji je sve to stavi na noge i koji je bio pravi čovjek na pravom mjestu, u pravom trenutku.
Na bubnju, rekao sam, spomenuo sam na početku da je te godine otvorena i prva Luška pekara, e, na bubnju je ti prvi Luški pekar, zvali su ga Beppo, Josip Drofenik, došao je iz okolice Maribora i kao i mnogi drugi prepoznaje Luku kao mjesto, pravo mjesto za živjeti, za umriti. Ono što bi eto još mogli ovdje navesti par imena su i Petar Žuela Grizun i Mali Matić, on je bi najmlađi glazbar, svirao je Piccolo, a bi je sin od već spomenutog Luke Jurkovića, koji je zaslužan za te početke, jer upravo u njegovoj kući i Luška muzika profunkcionira. A ti početci su bili poprilično i čupavi, jer na, već na svojim prvom velikom nastupu izvan Vele Luke, bilo je to u Korčuli, vikali su im fora i vilani, osim još ne dodali i fora i pantaloni, i fora i musi, to je jedno grubo ovo zadnje, kao vanka grdobe. No, što možemo zaključiti s tih povika? Možemo zaključiti pak da su oni možda prvenstveno se odnosi na njihov izgled, a manje na njihovo sviranje, što je mislim u svakom slučaju itekako pozitivno, ali prvenstveno moramo reći da kako da svi ti povici su bili isključivo plod prepucavanja Hrvata i Italijana u gradu Korčuli i malo su se ticali ti naših ključanja. Ovaj ovdje dokument je novo pronađen i on nam je datira iz same početka 1894. popisuje tu prvu upravu Luške mužike. Na čelu joj je tadašnji upravitelj župe Don Petar Bačić Baćac. On je nam je tu jako zanimljiv jer u tom trenutku on je zaista i on je gurnuo i pokrenuo je sve to skupa i Lučani su mu se u novinskom tisku kleli su mu se uvjerno, zahvaljivali, pozivali ga da starost provede u Veloj Luci, ali samo par godina poslije mu već su mu spjevali jednu rugalicu na pokladnom plesu i naravno razlog je bio taj što je otišavši, vrativši se u Blato, bio jedan od jačih zagovornika, odnosno protivnika Luške samostalnosti. Tu još moramo istaknuti tadašnjeg selskog glavara Ivana Oreba Kokolu, dva veća posjednika, tada je Tabajna Šantića i Ivana Petkovića Kovača, tu su još i Petar Žuela Grizun, Nikola Bačić Jovo, tadašnji učitelj Luka Mladineo, Marko Šeparović Musa, Luka Jurković i drugi. Dakle, oni su bili ti koji su bili u samim početcima pokrenuli i ovaj jedan veliki projekt. Jer ta 93. bi se na toj Luškoj lenti vremena mogla okvalificirati kao jedna od najvećih godina. Znam, rećete mi, te godine nije utemeljena niti župa, te godine nije utemeljena niti općina, ali opet mi se čini da je ta godina možda čak i važnija. Jer su se prvi put Lučani skupili i zapuhali su isti rog. A to puhanje u isti rog je bilo i doslovno i u prenesenom smislu. Jer je upravo to povezivanje, taj rad, a to je prvo društvo, je sve ono skupa izgradilo kasnije u zajednici. I zato je ova godina, bez obzira na sva druga postignuća, bez obzira na sve druge povijesne, važne povijesne trenutke u prošlosti Vele Luke, iznimno bitna i ja bih rekao i presudna za opstanak ove zajednice. Nije to bilo samo oplemenjivanje zvuka ovog prostora pa i ljudi koji su tu živjeli, nego bilo je to u punom smislu te riječi
stvaranje i izgradnja Luške zajednice. Nemamo puno dokumenata iz tog vremena, ali ono što se recimo novo pronašlo u arhivu, to je detalj da je već 1904. općina dala upravu glazbe prvemu Lučaninu, bio je to Lovre Dragojević Srce. On je dobio, znači, i instrumente, dobio je čitavu tu upravu glazbe. Ono što je dakako važno naglasiti kod uprave je, da je upravo crkva vodila svo to prve te godine bila odgovorna za opstanak glazbe i bratovštine, a od osnutka općine to upravo općina preuzima. Glazba je funkcionirala i za vrijeme Prvog svjetskog rata. Kad su sva druga društva stala s radom, glazba je funkcionirala. Eto, recimo, ovo je jedan program iz 15. godine gdje imamo i sačuvani repertoar, između ostaloga izvodila se Zajčeva skladba Hrvatski dom, Junak iz Like i Sanitragovo svjetsko kolo, to je bio novi Čeh, novi kapelnik. Luška glazba je bila uvijek tu kad je ispraćala staro doba i najavljivala novo doba. Ona je upravo 18. na svršetku Prvog svjetskog rata stala je nasuprot oružja talijanske vojske. A ovdje 21. ispraćala tu talijansku vojsku, dočekuje novu vlast kraljevine SHS. I upravo je ona bila ta koja je, znači, sa svojom svirkom ispraćala i dočekivala novo vremena. Evo i nove generacije iz 21. Ovdje i sad već puno više znamo. U sredini je taj Čeh Sanitrav, za kojega kažu da se kupa i zimi i liti. Tu su, recimo, odmah do njega Jelko Mikulandra, koji će biti kasnije i predsjednik glazbe. Eto, nisu ni ne vladao samo danas Mikulandre glazbe, vladali su i prije. Tu je i Perica Napoliju, Kapobanda je Lovro Berković Bruta i još puno tih glazbara se ovdje poredalo i u jednom velikom broju, eto, sada najavljuje tim početak godine. Upravo te 21. javlja se prvi put taj naziv narodna glazba. Dakle, do tada je isključivo bila općinska, iako nominalno je i ona i dalje općinska glazba u Veloj Luci. Evo sad ovdje pozivnice na društveni ples glazbe. Točno je pobrojano koji se plesovi plešu, od Jevoračkog kola do Seljančice, tada je jako popularno plesa, a s druge strane ovdje vidimo da tada općinska glazba izvodi repertoar Rosinija, Verdija, operne ulomke. I jedan važan trenutak, 20. Nikola Mirošević Ševe, prvi školovani luški muzičar, vrati se u Luku i ne samo da je preuzeo, da je postao kapelnik, već i počeo komponirati. Ovo je ta poputnica Veloj Luci koja je neko vrijeme bila i himna, neformalna luška himna, ali eto, od kad nema kuma, nema niti ove poputnice. Narodna glazba Vela Luka, pečat iz 29. Bile su to baš teške godine za narodnu glazbu, godine ekonomske krize, godine gladi. Svaki glazbar bi dobio zadatak da ide od kuće do kuće u vrijeme jematve, da kuca na svaka vrata i da pita malo vina, jer je trebalo nešto skupiti za opstanak. No, nije ni to puno pomoglo, jer se
je ubrzo i rasformirala, bila je glazba politički nepoćudna u to vrijeme, a i oni su se sami dosta svađali i nije ni to pripomoglo. Od 23. djeluje sokolska glazba, paralelno, a sada od 32. pa i 33. ona je jedina glazba. No, ne možemo reći da dolazi do diskontinuiteta, jer u ovoj sokolskoj glazbi nastavlja djelovati jedan veći broj glazbara iz narodne glazbe, tako da opet možemo reći da se ta jedna tradicija od 93. nastavila, bez obzira što je riječ o jednoj glazbi sasvim drugosvjetonazorskog karaktera. Ovdje vidimo u sredini u bijeloj košulji tadašnjeg kapelnika, a on je Nikola Gugić Krpica su ga zvali. Tu je i Ševe, tu je i kapobanda Todor Glavočić i mnogi drugi Lučani. A onda 38. kada su se potpuno prilike promijenile, ipak se odlučilo da će se pokrenuti na novo onu narodnu glazbu. Ona sad dobija i taj zvanično, taj prefiks Hrvatska narodna glazba. Nešto kasnije, a ne puno kasnije, osniva se i treća glazba. Dakle, u to vrijeme u Veloj Luci djeluju tri glazbe. Ovo su takozvane fanfare, odnosno križarska glazba. I bilo jednostavno to vrijeme kad je bilo previše ponude, a malo tržišta. Naročito se to vidjelo na crkvenoj pijaci, koja je jednostavno bila premala za tri glazbe. One su se uticale svaka da zauzme svoje mjesto u procesijama, u crkvenim svečanostima, koje je tada bilo ih je dosta. I te 38. se jednostavno procesiju na Veli petak nije ni održao, jer su procijenili da će se dogoditi sukob jačih razmjera, tako da je to zaustavljeno. Vrijeme rata je ipak, bez obzira na par godina koji nije se praktički zabilježio niti jedan nastup glazbara, ipak je, možemo reći, vrijeme kontinuiteta i zbog učešća glazbara u glazbi prvog proleterskog korpusa i u ovoj glazbi u Elšatu, Jugoslavenskog centralnog odbora zbjega. Ovo je jedan zanimljiv dokument iz 47. On govori da upravo na Svetog Josipa se tada, te 47. dogodio prvi nastup 22 nova glazbara. To je još bilo vrijeme kada su se održavali te prijeratne tradicije i poštovanje ondašnjeg titulara Svetog Josipa. A inače, ja ću vam samo pročitati koliko je te godine održano samo nastupa, da vidite da je ta glazba bila sve prisutna. Ona je jednostavno bila u svakom trenutku. Činilo se, pogotovo poslije drugog svjetskog rata, činilo se da ona svaki dan svira. Jesu li to bile skupštine zadruga, jesu li to bile skupštine društveno-političke organizacije, jesu li to bili veliki datumi, a tada ih je bilo jako puno, glazba je non stop svirala. Evo, te godine, 47. na procesiji Velikog petka, za Titov rođendan, na 1. od maja, na ispraćaju omladine, na izgradnju omladinske pruge, za dan pionira, uoči dana ustanka u Dalmaciji, na posljednjem ispraćaju poručnika Tadenka Šantića, na spomenu Stjepanu Radiću, na dočeku ministra Krstulovića, na osnivačkom sastanku udruženja boraca oslobodilačkog rata. Ovo su samo neki od nastupa baš te 47. E sad, neki dan smo imali promociju knjige Hajduka, a ovdje vidimo pozivnicu za veliki društveni ples iz 48. i piše da svira džez narodne glazbe. Iako se tad on zvao džez, on je dakako izvodio prvenstveno popularnu glazbu onog vremena i to je bio isključivo instrumentalni sastav. A ovdje vidimo 60. ovo je točno 64. godina, nastupa
kvartet S. Jesam točno rekao. Ovdje su njegovi članovi. 64. dan oslobođenja Vele Luke. Evo oni nastupaju. Naravno, to je već i to je već vrijeme kada se u sklopu narodne glazbe, koja je najprije za te sve plesove oblike dosta posuđivala u navodne znakove uz honorar te instrumentalne sastave, a čak jedno vrijeme i harmonikaša, sada od 60. pa na pogotovo 70. sa amforama ide vrijeme vokalno instrumentalni sastav. Muzika je pratila i sport. Uvijek je bila uz i ovo je trenutak otvaranja nogometnog stadiona na Moćnom ulazu, 72. A sad ćemo, barem prema arhivu, što mi imamo čut, tu najstariju snimku iz 74. Dan oslobođenja mista i budnica za početak. Slijedili veliki govori, a mi se sad vraćamo ovoj godini. I ovom velikom trenutku za povijest duške mužike, tri prve cure, to su slijeva na desno, Ofelija Franulović, Sen Žanetić i Jasna Stipković. One su bile prve laste, ali su najavile neko novo doba koje je već doslo i koje će očito označiti našu budućnost luške glazbe koja je definitivno u ženskim rukama. 79. Jedna fotografija iz nezaboravne ljetne bašte hotela Kortira, početak je 80. dirigira Miloš Tasovac, a na nogama je Baba Mirko Stipković Bek. Moramo spomenuti Franka Oreba, koji je 83. napisao knjigu i prikupio dosta tih podataka za povijest glazbe kada se obilježava 90. godišnjica. Evo nas sada 85. najprije 84. u Zagrebu, zabilježen tada jedan od najvećih koncerata u povijesti luške glazbe, a onda su 85. eto došli i u Beograd, u dom sindikata, a ovo nije doduše ispred doma sindikata, ovo je ispred Narodne skupštine. Dijelili su i tugu, ovo je jedan od najtraumatičnijih događaja u povijesti Vele Luke, kada su se sve mužike s otoka skupili na posljednjem ispraćaju četvorice poginuli vatrogasac 85. Ali su dirili radost i veselje, evo jedna od jedne maškara tih 80. I ovdje smo došli sad na 93. Došli smo dakako na Olivera, koji je bio jedan od izvođača te obljetničarske godine kada se slavila 100-godišnjica. I čućemo sad ponovno kako je te večeri svirao Borba Mirko.
Osnutak veleručke glazbe slobodarske prit onim koji su stoljećima bili težaci, koji su bili poljuni, potlačeni, poniženi, osuđeni na dno društvene ljestvice. Oni koji nisu znali za bolje, za više. I tako je Luka, i tako su Lučani, kojima je Nikola Ostojić sredinom 19. stoljeća predvidio ne baš lijepu budućnost, jer eto, obilno piju po krčmama ti težaci, ribari, ti grubi, hrapavi ljudi s psovkom na ustima, divjaci i muloti, koje su iz matice gledali donekle podozrivo. Ti koji su rasli s osjećajem manje vrijednosti, postali su tankoćutni umjetnici, kreativci. Ljudi čiji su prsti dalje bili zemljani, ali ljudi koji su svoj pogled uprli Bogu. Narodna glazba je tijekom svih ovih godina postala pojam za što šta toga. Pojam za praznično, za slavu, za svečanost. Pa njezina budnica injekcija je vitalnost i sredini koja se zna uspavati, koja zna pobjeći središta na periferiju, koja se zna ograditi u svojim vlastitim malim obiteljskim granicama i okloniti od sebe obavezi i odgovornosti zajedničku života. Ali slimenim zvucima Luka tih vižija oživi. I već je sad jasno kako je riječ o jednoj dragocijenoj nematerijalnoj baštini, a ne tek o popunjavanju protokolarne forme. 130 godina jednostavno veliko. Jedno od najvećih postignuća Lučana koji su mogli postići. Nije to bilo jednolično kretanje, bilo je uspona i padova, bilo je postignuća, ali bilo je i postignuća koji su izdvajali Luku, ne samo u ovim otočnim okvirima, nego onih država. A Luška muzika je sve ove godine bila sve prisutna u našim životima. Ispunjavala nas je sa ljepotom, s radošću i utjehom. Davala je takt životu, ali i smrti. Bila je ono zrno soli koje je činilo i čini razne. Na jednoj stranici knjige Franka Oreba stoji jedna rečenica Šime Vučetića i poruka je. Sada već ne tako bliske 83. A glasi ovako. Vjerujemo da ćete biti bolji od nas u nama nepoznatoj budućnosti. Naravno, sad se postavlja pitanje da li jesmo mi bolji 40 godina poslije? Mi Lučani i vi Mužikani. Ne znam. Ali nešto sigurno znam. I dalje smo tu i dalje Luška muzika svira usprkos brojnim preprekama. A to ni malo, to je jedno puno. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodinu Tonku na ovoj kratkoj crtici koja nije bila baš kratka, ali to je iscrpno. 130 godina je doista dug period i prošlost narodne glazbe je bogata. Sada će nam se obratiti predsjednica narodne glazbe Vila Luka, gospođa Joana Mikulandra. Hvala svima, hvala što ste ovdje s nama da veličate ovaj naš svečani dan. Teško nam je, Tonko nam je rekao par crtica iz povijesti narodne glazbe i na tome veliko hvala, gdje Tonko. Jer znam na koliko projekata iz kulturno-umjetničkog programa ovog ljeta je radio naš Tonko, stoga smo počašćeni što imao vremena i za nas. Se tu truda i vremena uloži, ali što bi Luka bila bez naše muzike, klapa, folklora, bez svih tradicija po kojima smo poznati. Ovi ljudi pored mene ovdje,
Većina njih radi, školuje se, imaju neki svoju djecu o kojima vodu računa. Imaju goste, čistu i malo prije Tonko spomenuo, isto tako obilježavaju danas blagdane i idu za posljednji ispraćaj naših Veloručana. I u cijelom tom trčanju još imaju snage doći odraditi prove za koncert, na primjer. Neki od njih čak i dva puta na dan. Zašto najsvima toliko gust doći na prove od mužike? Doznaju ovako. Neki volu teć malo od svakodnevnih briga. Neki ne volu pođu kumpire. Neki volu malo teć za ne svoja se doma. Ali ono što nas svima zajedničko je koliko je lipo kad se napokon svi skupimo na okupu, kad nam se vratu štići što su vanka po skulama i kad zasviramo pjesmu baš onako kako treba i onda vidimo makiju smješak na licu i znamo uspjeli smo nakon mjeseci vježbanja. Na prve nikad nisam bila, a da se nismo nasmijali barem 5-6 puti. Eto, tu su dodatne vrijednosti naše mužike. A sad malo ozbiljnije od nama. Za pripremit se za samo jedan koncert treba mjeseci vježbe, planiranja i dogovaranja. Moja sreća je što u našoj upravi imamo jednu izuzetnu ekipu koja želi više i bolje za narodnu glazbu. Baš zato što je narodna glazba stara već 130 godina, prošla je mnoge promjene kroz povijest. Nekad je pomalo zaboravljena jer dođu nove udruge, nova vremena. Našima mužikantima je želja da udruga bude uspješna i nastavi svoj rad, da sve Veloručane posjetimo, da radimo zajedno, da nam svima bude bolje. Nalazimo se do knjižnice Šime Vučetića, Veloručanina koji je napisao jednu jako lijepu rečenicu o narodnoj glazbi u predgovoru knjige profesora Franka Oreba Narodna glazba Vela Luka 1893. do 1983. Glasi ovako. Velolučka narodna glazba stvorena je koncem prošlog stoljeća u elanu napretka cijelog mjesta. Iz dubokih moralnih i ljudskih potreba kao zastava slobode i narodne sloge. Naši mladi mužikanti imali su želju da se napravi logo narodne glazbe koji će biti poseba baš za narodnu glazbu Vela Luka i nova zastava koja je danas tamo po prvi puta zavijorila u mimohodu s veloluškim mažaretkinjama. Logo se sastoji od naše luške golubice savijene u liru, koja je inače simbol mnogih glazbenih udruga. Naš novi logo je dizajn Saše Prižmića i zato bi pozvala Sašu Prižmića da i njemu uručimo jednu zahvalnicu. Udruge, pa tako izrada ovog novog loga i zastave ne bi bile mogući bez sredstava koje smo dobili od naše općine Vela Luka, kao i ostalih donatora koje ćemo spomenuti malo kasnije. Prvo bi zahvalila općini Vela Luka i u to ime pozvala našu načelnicu Katarinu Gugić koja će nam se obratiti s nekoliko riječi. Poštovani dragi mužikanti, dragi gosti, dragi uzvanici, želim vam svima dobra večer. Ja sam, moram priznati, imala tu čast da sam u proteklih 6 godina, koliko sam na funkciji načelnice općine Vela Luka, imala priliku sudjelovati u obilježavanju nekoliko okruglih obljetnica. Od onih manjih do onih većih. Ako se prisjetim 20 godina obilježavanja obnavljanja kompanije, 40 godina Mafrine, 70 godina Veslačkog kluba Ošćak, 70 godina Vaterpolo kluba, 70 godina Srednje škole Vela Luka, 70 godina Dobrovoljnog vatrogasnog društva Vela Luka i 90 godina nogometnog kluba Hajduk. Možda mi kako mjesto jesmo mali, ali sve ove obljetnice pokazuju koliko smo zapravo veliki i bogati
i da kako je ono Ivo Cetinić Paro napisao 1993. godine da ima ništa ova vala. I uistinu ima ništa ova vala, a koliko je velika i bogata govori i ovaj veliki jubilej 130 godina od osnivanja narodne glazbe Vela Luka. Čuli smo u kratkom, ali iscrpnom izvješću kroz koji nam je proveo Tonko Baršot što je sve narodna glazba Vela Luka prošla u ovih 130 godina, a do dan danas se održala kao nezaobilazni sudionik svih onih kulturnih, ali i raznih drugih obilježavanja u našem mjestu. I opet je to za mene, spletom okolnosti samu pjesmu skoro naučila na pamet, najbolje rekao i oce Trin Parom, kad je rekao da se bez mužike ne možemo ni rodit, da ne znamo pošteno ni Putin hodit, ma ni svajat se, ne vrć pri koka, ali ni partit po svetega roka. Možda se određene kockice u mozaiku dugo slažu, ali sam ja uvjerena da se kad tad složu u pravo vrijeme, pa evo, bez obzira koliko se čekale, pa evo i mi već neko vrijeme čekamo, a poklopilo se da smo upravo ovaj tjedan dočekale, da smo dobili prvi dio dokumentacije uređenja Meneginove kuće, koju ćemo urediti kroz naredne dvije godine i u koju ćemo narodnu glazbu Vela Luka vratit ondje, odakle 1993. godine izašla. Vama, Đana, želim kao i vašim prethodnicima, sadašnjoj i bivšim upravama i mužikantima zahvaliti na jednoj izuzetno lijepoj suradnji i razumijevanju kako je u životu nekad to ide malo lakše, nekad malo teže, ali dok li god imamo zajednički cilj, smatram da je budućnost neupitna. Da ne duljim, želim vam uspješan nedjeljni koncert. Neka ova velika obljetnica bude uspomena na sve one ljude koji su tijekom 130 godina prošli kroz narodnu glazbu Vela Luka, koju su gradili, stvarali svojim trudom, ljubavlju i entuzijazmom. Ja moram priznat da ne znam ništa svirat, a imam me ko naučit, ali zato vi, mužikanti, imate tu čast da nastavite tradiciju koju su vam ostavili u nasljeđe vaši prethodnici. I kako drugo završiti, osim da vam čestitam ovaj veliki jubilej i da poželim našoj mužici da živi dugo Kima Kinta, kako gavram, kako ćuška i bude radost naša puška, ti mužiko Veloluška. Hvala.
narodnoj glazbi, slijedi nam dodjela zahvalnica sponzorima. Župa Svetoga Josipa Vela Luka, Osnovna škola Vela Luka, Srednja škola Vela Luka. Radio M Vela Luka. Folklorno društvo Kompanija Vela Luka. Trgovina Piccolo Vela Luka. Poduzeće Radež DD, trgovina Ivano DU, udruga Mažoretkinja Vela Luka. Forum žena SDP-a Vela Luka. Turistička zajednica općine Vela Luka. Turističko-ugostiteljski obrt Mura. Centar za kulturu Vela Luka. Ela knjigovodstvo. Gospodin Petar Bačić. Gospodin Romi Oreb. Neće. Zahvalnica za... Ela knjigovodstvo. Da, mlađe ove stvari imali. Gospodin Petar Bašić. Gospodin Romi Oreb. Gospodin Nikica Žubela. Udruga Luško Lito. Glazbena estradna udruga Gardelin Vela Luka. Puhački orkestar Lovran, Mehanika Šeman, Hum Hoteli DD, Konoba Davori, Restoran Mirakul, gospodin Petar Dragojević Boško, gospođica Anđela Štjepanović, cvjećarnica Anisa. Trgovina Max Steel, gospodin Vinko Barčot, Dubrovačko-neretvanska županija, Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske i Ministarstvo regionalnog razvoja fondova Europske unije, te Hrvatski sabor kulture. Također sponsor je i udruga za očuvanje i promicanje pokladnih običaja Trtajun, te gospodin Teo Carić, koji je toga pozdravljamo u dalekoj Americi, nadam se da nas prati putem Facebooka. Slijedi dodjela priznanja, to jest zahvalnica za članove narodne glazbe koji su u narodnoj glazbi manje od 10 godina.
Isa Bogdanović. Luka Lovričević. Luka Ženetić. Domina Žuvela. Ivona Cetinić. Ana Gugić. Marina Martinović. Lucija Mirošević. Ema Oreb. Megi Oreb. Viktorija Andrejs. Val Dragojević. Roko Franulović. Robert Gugić. Antonio Prižnić. Luka Šeparović. Lovre Žuvela. Filip Mirošević. Ruža Mikulandra. Martina Stipković i Marija Žuvela. Slijedi dodjela zahvalnica za članove koji su 10 i više godina u narodnoj glazbi. Ana Dragojević, Nika Hrboka, Lucija Marišić, Marko Mikulandra, Marko Tabain, Miljenko Pranić, Milko Pranić, Nema.
Ivana Brižić. Darija Dragojević. Andreja Kecić. Katarina Žuvela. Ante Žuvela. Ivana Bikić. Ivo Rubeša. Deni Vlašić. Idemo dalje. Lidija Žuvela. Slijedi nam dodjela priznanja, to je zahvalnica za 20 i više godina sviranja u narodnoj glazbi. Cvito Markov. Pavo Borovina. Lucija Sardelić. Nikola Žuvela. A pazite sad ovo, Joana Nikulandra. Kuzma Šeparović. Ante Borovina. Ante Gugić. Mirjana Andrejs. Slijedi dodjela zahvalnica za 30 i više godina sviranju narodnoj glazbi, Filip Stipković. A za 40 i više godina, Danko Mirošević. I Marko Prižmić. Narodna glazba Vela Luka članica je Hrvatskog sabora kulture, stoga će sada se dodijeliti diplome i zaslužnim članovima koji imaju 10 i više godina neprekidnog bavljenja kulturno-umjetničkim amaterizmom. Predsjednik Skupštine Hrvatskog sabora kulture i predsjednik Zajednice Hrvatskog kulturno-umjetničkih udruge Dubrovačko-neretvanske županije Zdravko Obradović je zamolio našeg gospodina Tonka Baršota da kao povjesničar dodijeli ova priznanja u njegovo ime. Pozivam gospodina Tonkota da podijeli dakle zahvalnice za 10 i više godina rada i sviranja u narodnoj glazbi. Nika Hrboka. Lucija Maričić. Marko Mikulandra. Marko Tabain. Damir Vlašić.
Miljenko Pranić. Milko Pranić. Darija Dragojević. Andreja Kecić. Katarina Žuvela. Roko Oreb. Ante Žuvela. Ivo Rubeša. I Lidija Žuvela. Za 20 i više godina sviranja u narodnoj glazbi zahvalnicu dobiva i Cvito Markov. Pavo Borovina. Lucija Sardelić. Nikola Žuvela. Joana Mikulandra. Kuzma Šeparović. Mirjana Andrejs. Ante Borovina. Ante Gugić. I Teo Šeparović. Za 30 i više godina kontinuiranog sviranja od Hrvatskog sabora kulture priznanje dobiva i Filip Stipković. Za 40 i više godina rada Danko Mirošević. I Marko Prižmić. A za 50 i više godina kontinuiranog sviranja dobiva priznanje Dragiša Padovan. Predsjednice, čini mi se da nam još neki muzikanti ovdje fali, jesam li pravo? Prije sam spomenula našu upravu, pa bi vam pročitala po redu. Neki od njih su i aktivni članovi, pa su već dobili svoje priznanje, a uz njih ćemo još dodati nekoliko imena. Cvito Marko, dopredsjednik. Samo ističi upravu Narodne glazbe. Darija Dragojević, tajnica. Tonko Maričić, blagajnik. Pavo Borovina, upravo. Ofelija Dragojević, Ivo Žuvela, Niki Borovina. Dobar, pa ću čita po ima. Je li Niki ovdje? Je ovdje, super. Ne vidio da će, ali neka dođe Niki, ako je to. A dobro kad je. Teo Franulović, je li tu? Da pročitam prvo sad aktivnu upravu, pa ćemo ove što su bili uprave malo prije. Znači, stali smo na Nikija, Kuzma Šeparović. Vinko Šeparović. I kapelnik Marko Prežmeć.
Ivo, Žuela. Naše prijatelje, pa će doći, doći za napred. Dobro, napisali smo njima zahvalnicu. Naše prijatelje iz... Nizozemske. E sad imamo jedan bračni par iz Slovenije koji već nekoliko godina s nama nastupa. Valentina Omahen, ili došli? Muzikanti koji, ne znam, nekima i ne dodu podju mužiku. Filip Šego, ali može postati. Ili može postati mužikant. Ne, Filip. A, poslala ga je polijet, ništa. Rok Orev, je li to? Ne. Ne mogu. Damir Vlašić. Ne. Teo Šeporović. Ante Berković. Ne. Josip Baković. Ne. Deni Vlašić. U Istri. Roja. I Damir Resić. Ne. Oko ribe, oko ribe. Ima ih još. Pozivam sljedeće članove. Dragiša Padova, jako je već bio tu, ali još ćemo ga da vam popozvati. Sada to molite. Tomko Maričić. To Dragiše, ajde. Želimir Maričić. Vinko Šeporović. Jane Zlašić. Ante Dragojević Koža. Mirko Stipković.
izvolite. Evo ovako, Hrvatski sabor kulture je vama već dodijelio priznanje za 50 godina i više. Međutim, vi imate više od toga i nema u tu rubriku. Tako da... Pa promijeni sabor! Hvala, Mirko bi rekao ti više. Sretan sam i zadovoljan da sam došao večeras. Ljepoti mog življenja i meni, i moje obitelji, prijateljima, društvu, glazbi je pomogla glazba. Neizmjerno. Pak imam jednu rečenicu za moje kolege glazbare. Nemojte nikad otići i znaći iz glazbe, jer vam nigdje neće biti tako lipo. Smo nešto pripremili za vas posebno, što ćemo dodijeliti na koncert. Molim, drugi put. Vidimo se na koncertu. A sad vas svi pozivam na domjenak, pridružite nam se. Hvala lipa i laku noć. Thank you.